Pa mislim da je gospodin Marin, kolega Marin rekao zapravo sve na tu temu i ja više o gospodinu Zekanoviću na tu temu ne bih, na kraju krajeva njegov klub je rekao sve što je trebao reći. U nadovezivanju na ovu temu o kojoj danas razgovaramo, dakle danas je nama ovdje tema referendum i poziv ljudima da se odazovu u prikupljanju potpisa kako bi uopće došli u situaciju da imamo referendum na kojem se narod može izjasniti slobodno kako god to smatra da je potrebno. Dakle, to je nekakva naša tema, ja ne znam kome smeta referendum, zašto se netko boji mišljenja, stava ljudi, to ne bi se smjelo događati u modernim demokratskim državama. Apropo konteksta cijelog koji pomalo ostaje po strani, ja sam jučer medijima podijelio samo dva, a ne znam koliko ih ima, slučaja iz Sjedinjenih Američkih Država, gdje je u oba spora, odnosno nagodbe, koja je postignuta između glavnog državnog odvjetnika Sjedinjenih Američkih Država i tvrtke Pfizer. Nagodba u jednom slučaju 2.3 milijarde dolara, a u drugom 60.2 milijuna dolara. U ovom drugom se spominje izravno Republika Hrvatska, a predmet nagodbe je potkupljivanje državnih dužnosnika od strane tvrtke Pfizer i njenih agenata. Opis prljavih rabota se kreće od uvrštavanja na odobrenu listu lijekova, promocije tih lijekova, propisivanje od strane državnih dužnosnika, ravnatelja itd. Ovo vam samo iznosim da obasjam ovaj drugi kut, da ljudi ne misle da je baš sve tako kako se predstavlja i predstavljalo se do sada. Dakle, govorimo o farmaceutskom lobiju koji se dokazano nagodio, a zašto se nagodio, recite mi vi, zašto se idete nagađati za takve iznose ako nemate prljavštine iza sebe, u potkupljivanju državnih dužnosnika. To je okvir u kojem mi govorimo, to je nešto što pokušavamo i na što upućujemo javnost. Dakle, ajmo otvoriti raspravu i ajmo vidjeti gdje su pozitivne, a gdje negativne stvari situacije u kojoj se nalazimo. I ništa više od toga nam nitko ne treba naglašavati, ništa nam više od toga ne treba pakirati. Svi imamo samo jedan interes, jedan cilj, a to je dobrobit hrvatskog naroda i hrvatskog društva. A s druge strane imamo jednoumlje, jedan apsolutizam koji agresivno pokušava nametnuti svoju priču i svako ko drugačije razmišlja proglašava marginalnim, radikalnim, da ne uporabljavam nekakve teže izraze. Hvala vam.